novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Poštovani slušatelji, dobar vam dan. Ja sam Katarina Varenica, ovo su Novi valovi dobrote, emisija sufinancirana sredstvima Europske unije iz Europskog socijalnog fonda. Danas, kao i svakoga ponedjeljka, u goste nam dolaze značajne hrvatske žene koje sve što čine, čine s ljubavlju. Velika mi je čast pozdraviti profesoricu Zrinjku Stančić s Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta u Zagrebu. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu, dobar dan vašim slušateljima. Profesorice Stančić, kao što rekoh, zaposleni ste na Edukacijsko-rehabilitacijskom fakultetu na odsjeku za inkluzivnu edukaciju i rehabilitaciju, a područja vašeg znanstvenog interesa su brojna. Evo, ja ću izdvojiti inkluzivno obrazovanje, socijalne kompetencije, spremnosti za učenje učenika s teškoćama u razvoju, uključenim u škole s redovnim i posebnim programima, primjena strategija poučavanja učenika s teškoćama u razvoju itd., razne komunikacijske vještine, ali već je jasno da za sve ove, zapravo za sav ovaj interes treba puno ljubavi. To je jedan od razloga zašto ste danas u ovoj emisiji. No evo, na samom početku, povod našeg razgovora je upravo ova statua koja stoji tu ispred vas. To je nagrada za životno djelo Tomislav Špoljar. Evo, upoznajte naše slušatelje o kakvoj je nagradi riječ, za one koji možda ne zna. Da, Tomislav Špoljar, profesor Tomislav Špoljar, bio je prvi dekan na Visokoj defektološkoj školi davnih 60. godina, 65. prošloga stoljeća, i upravo je Savez edukacijskih rehabilitatora prije nekoliko godina utemeljio ovu nagradu koju dodjeljuje jednom godišnje, dakle, i to u kategoriji godišnja nagrada i nagrada za životno djelo. Ove godine te dvije nagrade dodijeljene su povodom Saveza edukacijskih rehabilitatora i naše konferencije koja je održana u Vodicama u travnju ove godine. Nagradu godišnju dobio je dr. Bukvić Zlatko iz Centra za odgoj i obrazovanje Tomislav Špoljar, i ja sam imala evo tu čast primiti tu značajnu nagradu profesor Tomislav Špoljar za životno djelo. Mi vam čestitamo. Ja sam se našalila prije emisije da je nekako rano da se dobije nagrada za životno djelo, jer to onda kao da je nekakav zaokružen i gotov proces, a ne bismo rekli kada je o vama riječ da ste na kraju znanstvenog rada. Da, hvala, ovo je zaista kompliment, ali ja sam doista dugo u Edukacijsko-rehabilitacijskom fakultetu, dakle 38 godina rada u Edukacijsko-rehabilitacijskom fakultetu, dakle kroz razvoj studijskih programa, kroz znanstvene projekte, kroz rad u kabinetu za nastavno-kliničkog centra našeg fakulteta, kroz suradnju sa praksom. Ova nagrada je nagrada struke i ona za mene ima zaista tu dodanu vrijednost. Rekli smo da su brojna područja vašeg interesa i nekako inkluzija nam je nešto na što ćemo se prvo osvrnuti, i zbog naše emisije i zbog vašeg rada. Evo, više od 350 emisija iza nas o ranjivim skupinama u društvu i vrlo često smo upotrebljavali tu riječ inkluzija, vrlo često smo pokazivali kako ona izgleda u praksi. Evo, vi ste svoju znanstvenu karijeru podredili tome. Evo, iza nas je ovaj koncert Progledaj srcem. On je bio krasan primjer jedne inkluzije u kojoj su mogle osobe s invaliditetom participirati u jednom takvom zabavnom, vjerskom, kulturnom događanju. Koliko je to važno? Mislim da je to jedan sjajan događaj. Sjajan je iz nekoliko perspektiva, jer su osobe s teškoćama, osobe s invaliditetom, njihovi roditelji, građani sudjelovali i u publici, ali i na pozornici. Mislim da je to jedna posebna vrijednost. I ovdje bih zaista istaknula doprinos udruge ARKA,
koja je upravo sudjelovala u tom nastupu i ono što su isto tako objavili na stranicama evo, svoje udruge, ja sam to zabilježila, prepoznala jer mi je to posebno evo, taknula srce, um, jer je to izuzetno vrijedno i važno. Naime, oni su na svoj način doista gestama tijela uprizorili su nevidljivu stvarnost, da svi budemo jedno, kao što si i ti, oče, u meni i ja u tebi. Dakle, ono što doista jest jedan moto djelovanja udruge Arka, koja je imala priliku isto tako biti gostujući sudionici isto tako i ove emisije, je ljubav koja spaja. I to je doista ta dodana vrijednost u kojoj osobe s teškoćama, članovi udruge, su stali na pozornicu, dakle ispred 50.000 ljudi koliko ih je bilo na stadionu, obasjani dakle onim svjetlima mobitela i svojom ekspresijom tijela uprizorili isto tako evanđelje. To je zaista nešto što je taknulo sve sudionike. Evo najslikovitiji prikaz inkluzija, kako ona zapravo izgleda u našoj hrvatskoj stvarnosti mimo ovog događaja. Pretpostavljam da je obrazovanje nešto s čime inkluzija zapravo započinje. Sigurno. I ona doista započinje sa uključivanjem djece s teškoćama već u rani predškolski odgoj. Ona ne započinje samo sa osnovnoškolskim, a još manje započinje u srednjoškolskom obrazovanju. Naprotiv, to je taj kontinuum u kojem doista se onda prepoznaje otvorenost, spremnost predškolske ustanove, osnovne škole da uključi učenika sa teškoćom bez obzira o kojoj vrsti i složenosti teškoće riječ. Ono što će edukacijski rehabilitator u svom isto tako pristupu u poučavanju uvijek naglasiti, a to je funkcioniranje osobe. Kako će učenik, učenica sa vrlo različitim teškoćama funkcionirati u toj sredini, u tom okruženju. Zato je doista važno inkluziju promatrati kao proces. Ona jest odgojno-obrazovna, ali je jednako tako i socijalna inkluzija, jer pretpostavlja uključivanje djece, mladih, odraslih osoba s invaliditetom u zajednicu, u društvu. I još nešto je u svemu tome jako važno, a to je aktivna participacija. Ovaj primjer doista je potvrda aktivne participacije u jednom tako značajnom događaju u gradu Zagrebu. Evo, rekli ste da ste gotovo 4 desetljeća u ovom poslu. Jesmo li kao društvo u ovih proteklih 30-40 godina nekako napredovali kada je o inkluziji riječ? Čini mi se da danas o njoj puno više govorimo nego prije, a kako je stvarnost u praksi? Dobro je da govorimo doista, da dijelimo iskustva, da naši isto tako slušatelji imaju prilike participirati kao građani i u ovoj emisiji, da isto tako imaju prilike podijeliti možda neka svoja iskustva, školujući svoju djecu, možda bake, djedovi koji prate ovu emisiju mogu podijeliti s vama neko svoje osobno iskustvo, ali da, doista to su vrijednosti. Možemo reći da u Hrvatskoj se proces uključivanja djece s teškoćama u rani predškolski odgoj, osnovnoškolsko, srednjoškolsko obrazovanje i ne zaboravimo visokoškolsko obrazovanje. Ono je jednako tako kontinuum, dakle da se doista provodi 4 desetljeća. To je utemeljeno prije svega u Ustavu Republike Hrvatske, ali i u ključnim međunarodnim dokumentima, a to je Konvencija o pravima osobe s invaliditetom i Konvencija o pravima djeteta, koje su iznad Zakona o odgoju i obrazovanju u Republici Hrvatskoj i svih pripadajućih pravilnika koji samo reguliraju na različite načine provedbu zakona u praksi. Hrvatska je među 3 europske zemlje potpisala Konvenciju o pravima osoba sa invaliditetom. Ako je to tako, onda se i obvezala na provedbu. To onda doista znači prilagodbu programa, prilagodbu okruženja, prilagodbu novih tehnologija. To znači uključivanje, aktivnu participaciju, ali jednako tako znači i osiguravanje resursa. Resursi za provedbu uključujućeg obrazovanja prije svega su educirani učitelji, nastavnici u srednjim školama, jednako tako odgajatelji, ali i stručni suradnici koji toj školi pripadaju. To su
stručnjaci Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta, edukacijski rehabilitatori, logopedi, socijalni pedagozi i ne manje važni su u tome pedagozi, psiholozi, knjižničari koji jednako tako čine tu doista skupinu stručnih suradnika u školama. Oni su važni u osnovnoj i u srednjoj školi. Po svemu što ste rekli, zvuči kao da ne bi trebalo biti problema, ali vrlo često će roditelji djece s bilo kakvim poteškoćama reći da se u praksi susreću s brojnim problemima, od toga da nema asistenata u nastavi pa do samog tog razrednog okruženja i same praktične izvedbe nastave. Vrlo često čak i roditelji čijoj djeci potreban, da tako kažemo, samo individualizirani program imaju probleme, a kamoli još ako je neko i fizičko oštećenje u pitanju. To se doista ogleda u toj pripremljenosti škole za uključivanje. Ona je jednako tako onda važna i pripremljenosti svakog razreda kada u nekoj novoj školskoj godini uključujemo učenika možda sa poremećajem iz spektra autizma. Uključujemo učenika koji se otežano kreće u kolicima ili uz pomoć štaka. Dakle, to su zaista važni preduvjeti. Tu je ključna uloga učitelja koji će onda u suradnji sa edukacijskim rehabilitatorom pripremiti, dakle, to razredno okruženje. Važna je prilagodba prostora, važna je prilagodba i onog ulaza u školu. Ako u školi postoje stube, važna je onda prilagodba da u školi osiguramo kretanje vertikalno, dakle pomoću lifta ili još uvijek danas različitih skala mobila ili sredstava, pomagala koja nam osiguravaju evo prijelaz učenika i kroz katove. Ali postoje i druge mogućnosti prilagodbe gdje možemo svu nastavu osigurati, dakle, u prizemlju škole. Pripremljenost vršnjaka je jako važna. Oni tu doista uvijek dolaze sa onom svojom iskrenom otvorenošću. Čini oni nemaju predrasuda. E, točno to. Oni nikakve. Najlakše zapravo obave tu inkluziju. Da. Oni nemaju nikakve predrasude. Oni su zapravo znatiželjni, spontani. I oni najčešće isto tako pristupe dječaku, djevojčici. Možda će postaviti pitanje, a što je tebi? Zašto ti ne trčiš kao ja? I dječak i djevojčica će sa spremnošću isto tako reći, evo, ja se krećem na ovaj način. I to je zaista nova prilika. Učitelj može osigurati i učenicima da osjete to iskustvo što znači sjesti u invalidska kolica. Da pokuša se i on sam kretati uz pomoć doista invalidskih kolica. Pa onda tijekom evo, nekih aktivnosti u razredu, unutar učionice, učenici mogu pomoći svom prijatelju da dođe do školske ploče, pomoći mu u kretanju, voziti ga dakle kolicima, da i dječak i djevojčica onda na školskoj ploči riješi zadatak. Danas u školama prepoznajemo i sve prisutniju, dakle novu tehnologiju, interaktivne ploče koje onda olakšavaju učeniku i ono vertikalno pomicanje ploče gore-dolje gdje u razini učenika možemo spustiti ekran i učenik može dodirom šake, ruke, dlana, prsta pomicati zadatke i odgovoriti isto tako na neko možda neko pitanje. U škole su evo danas sve prisutniji ti IKT alati, dakle učitelji koriste različite digitalne alate kojima su nastavu učinili možda zanimljivom, atraktivnom. Živimo u 21. stoljeću i sigurno da treba, ali osmišljeno, promišljeno, osmisliti evo na koji način ćemo u nastavi koristiti i te digitalne sadržaje. Nekada su osobe s teškoćama u razvoju ili s bilo kakvim drugim poremećajima zapravo bile izolirane u nekim svojim organizacijama, nekim svojim posebnim školama. Danas evo sve više su uključeni i Bogu hvala da je tako. Koliko je važno za osobu sa poremećajima u razvoju ili sa psihičkim problemima tjelesnim da je u okruženju svojih zdravih vršnjaka. Djeluje li to poticajno na njih samo zato da se osjećaju jednako vrijedni ili ima i nekih drugih aspekata koji su bitni? Učinci su jako široki. Oni nisu samo na onom kognitivnom, dakle onim kompetencijama gdje stječemo znanja u školi, dakle u čitanju, pisanju, računanju, upoznavanju uže i šire okoline, već naprotiv svijeta oko sebe.
Tu je ključna ona interakcija i onaj socijalni i emocionalni razvoj. Dakle, brojna istraživanja u svijetu, brojna istraživanja isto tako koja smo proteklih 4 desetljeća zaista kroz brojne nacionalne pa i međunarodne projekte proveli, potvrđuju opravdanost i utemeljenost doista inkluzivnog obrazovanja. Učenici koji su zbog višestrukih teškoća još uvijek u hrvatskom obrazovnom sustavu uključeni u škole sa posebnim programima ili razredne odjele pri redovnim školama sa redovnim programima i školuju se, dakle, po posebnim programima koji pretpostavljaju možda obrazovnu razinu po mjeri učenika, gdje učenici možda u prvom razredu uče tek velika tiskana slova, možda 10 slova, za razliku od učenika koji u redovnoj školi upoznaju odmah svih 30 velikih tiskanih slova. Dakle, to je diferencijacija u kurikulumu. I u školama sa posebnim programima koje u Hrvatskoj postoje, danas je jako važno istaknuti, dakle, okvir za posebne kurikulume i novu priliku doista edukacijskim rehabilitatorima da prepoznaju javni poziv Ministarstva znanosti i obrazovanja i pridruži se doista u tom kreiranju novih kurikula. U Hrvatskoj čekamo 4 desetljeća da se dogodi upravo taj događaj. Jako ste strpljivi, moram priznati. Jako, a doista ponekada možemo reći da smo i tolerantni, ali i ljuti zaista već da je to tako dugo trajalo. Sada imamo sjajnu priliku kroz nove predmetne kurikulume za osnovnoškolsko i srednjoškolsko obrazovanje obogatiti to okruženje i osigurati učenicima sa većim, višestrukim teškoćama isto tako razvoj kompetencija. Nadamo se da će tako biti. Sada ćemo napraviti kratku glazbenu stanku. Ostanite svakako uz HKR jer nakon toga nastavljamo razgovor sa mojom današnjom zanimljivom gošćom, profesoricom Zrinjkom Stančić. Novi valovi dobrote. Nastavljamo emisiju Novi valovi dobrote. Moja je današnja gošća, profesorica s Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta u Zagrebu, Zrinjka Stančić, i ovogodišnja dobitnica nagrade za životno djelo Tomislav Špoljar. Profesorice Stančić, u prvom dijelu emisije govorili smo o inkluziji učenika s teškoćama u razvoju u školama i u predškolskom odgoju i puno puta ste spomenuli edukacijski rehabilitator, oni su nam jako važni. Ovo je prilika i da spomenemo zapravo ustanovu na kojoj se ti edukacijski rehabilitatori obrazuju. Ustanova vaša ove godine slavi 60 godina postojanja, Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet. Vi ste, ovo vam je slavljenička godina. Evo, mi koji malo pratimo obrazovanje znamo da je posljednjih nekoliko godina veliki pritisak na vaš fakultet. Svi žele biti logopedi, nedostaje nam ih u zemlji i to je vrlo pohvalno. Kakva je situacija ove godine? Da, hvala vam na ovom pitanju. Upravo je sada vrijeme kada se objavljuju i upisne kvote, kada će u javnim glasilima isto tako biti objavljen broj mjesta, kada će krenuti isto nakon ispita državne mature i prijave za pojedine studijske programe u Edukacijsko-rehabilitacijskom fakultetu, koji doista, evo, važno je to istaknuti, postoji 60 godina, što je isto tako jedna vrijedna obljetnica. Postoje 3 studijska programa. Dakle, to je studijski program edukacijske rehabilitacije, studijski program logopedije i studijski program socijalne pedagogije. Još uvijek smo u ovoj fazi kada smo u onom konceptu 3+2, 3 godine preddiplomski, 2 godine diplomski studij, a u razvoj studijskih programa u potpunosti ćemo prijeći na integrirani sveučilišni studij edukacijske rehabilitacije, logopedije i socijalne pedagogije. Kvote za upis su po 50 studenata na sva ta 3 studijska programa, no ono što možemo isto tako primijetiti posljednjih 10 godina doista, da je broj prijava daleko veći od broja mjesta koji možemo upisati na pojedini studijski program. Dakle, mi imamo otprilike negdje oko 3000 prijava. Naši studenti prolaze, dakle, kroz motivacijski razgovor
kroz procjenu nekih isto tako sposobnosti koji su ključne za edukacijske rehabilitatore, i taj dio je onda ključan za isto tako bodove koje studenti donose nakon ispita državne mature i njihovi naravno školski uspjeh na kraju četverogodišnjeg obrazovanja. Kako vi tumačite taj veliki interes sada odjednom, evo, za logopedijom? Znači li to da su se povećale potrebe ili smo osvijestili, jesu li roditelji motivirali svoju djecu, jesu li ti naši srednjoškolci sami došli do toga da žele? Jer je zapravo riječ o specifičnim zanimanjima usmjerenima ne toliko na izgradnju vlastite karijere koliko pomoći drugima, jer budimo iskreni, riječ je o vrlo zahtjevnom procesu rada s djecama s poteškoćom u razvoju, nije isto kao raditi s djecom redovitog razvoja. Otkud sada toliki interes? Da. Mi smo doista prepoznali, dakle, posljednjih 10 godina da je taj interes, ali zaista i to je duži vremenski period, tako značajno se promijenio. Kada danas pratimo isto tako pokazatelje na Hrvatskom zavodu za zapošljavanje, ali isto tako i upisnu politiku, dakle u koju srednju zaista želim, i one objave na portalima, možemo doista reći da su top zanimanja, poželjna zanimanja, upravo studij logopedije i studij edukacijske rehabilitacije. Jednako tako, evo, rame uz rame prati i ovaj treći studij, ne manje važan, studij socijalne pedagogije. Kada pak gledamo stanje na Hrvatskom zavodu za zapošljavanje, nema edukacijskih rehabilitatora. To doista ide u prilog da je taj rast zapošljavanja, dakle, nešto što je jedan kontinuum, a i s druge strane da je to još uvijek deficitarno i poželjno zanimanje. Dakle, to možemo pripisati možda i jednoj politici obrazovanja i promjenama koje se događaju u našem obrazovnom sustavu, i to iz jedne perspektive koja se možda neće činiti na prvi pogled, evo, značajnom, a to je iskustvo samih naših srednjoškolaca. Oni su bili suučenici sa učenicima s teškoćama i možda je upravo i to pridonjelo isto tako njihovom odabiru studija koji žele isto tako završiti. Možda i ono neko iskustvo ranog predškolskog odgoja, možda volontiranje, to je isto tako jedna od kvaliteta brucoša koji dolaze k nama, da oni imaju zaista to vrijedno iskustvo. To je osobito važno za male zajednice, druge županije, dakle mjesta izvan velikog centra kao što je Zagreb. Da, mi u Zagrebu često gledamo samo naše veliko središte. Zapravo ostatak Hrvatske živi, kada su osobe s posebnim potrebama u pitanju, jednu vrlo drugačiju stvarnost od grada Zagreba. I tu doista na intervju, dakle, sastavni dio našeg dijela je taj motivacijski razgovor, da prepoznemo kod studenata, dakle budućih ili srednjoškolaca, da su proveli u volontiranju ne 10, 20 sati da bi upoznali možda jednu udrugu koja djeluje u lokalnoj zajednici, nego oni donose potvrde koje potvrđuju da su volontirali 50, 70 sati. Dakle, to su i festivali jednakih mogućnosti u kojima oni participiraju, udruge koje djeluju u lokalnoj zajednici. Ali jednako tako i kao vršnjaci pomagači, nerijetko volontiraju u svojoj školi, u svojoj matičnoj, pružajući podršku onda u učenju ili pomoć u kretanju suučenicima koji imaju možda neke teškoće, vidljive ili nevidljive. I to je doista nešto što ih motivira, što potvrđuju na intervjuu. Zapravo, budući da nije riječ o zanimanju koje je sad motivirano financijski, evo, ja iz ovih vaših riječi želim vjerovati da mi kao društvo stvarno napredujemo i da ima nade dok su mladi ljudi zainteresirani za takve poslove. Vaša ustanova sudjeluje i sa brojnim drugim ustanovama i fakultetima, a evo, ono što je zanimljivo, da sudjeluje i sa Katoličkim bogoslovnim fakultetom, odnosno da imate jednu vrstu suradnje za njihove studente. O čemu je točna riječ? Dakle, to je isto tako već suradnja koja je dulje trajao sigurno od 10 godina. Dakle, suradnja Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta i Katoličkog bogoslovnog fakulteta, gdje studenti, to je ranije bio izborni predmet,
djece s posebnim potrebama u obrazovnom sustavu. Nositeljica tog predmeta je izvanredna profesorica Ljubica Pribanić, moja kolegica koja je danas u mirovini i jako sluša danas ovu emisiju, ja je toplo pozdravljam. Ona je bila nositeljica evo sve do ove akademske godine. Danas je to obvezni kolegi na završnoj godini studija i tu uvijek imamo jednu skupinu studenata, njih 30-ak, koji sudjeluju u tom kolegiju. Dakle, kolegij je koncipiran na način da u predavanjima koje organiziramo sada uživo ove godine za studente, moji kolege sa Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta izvode različite teme. Teme usmjerene na tko su učenici sa posebnim odgojno-obrazovnim potrebama, tko su učenici sa motoričkim oštećenjima, kroničnim bolestima, sa poremećajem čitanja, pisanja, računanja, učenici koji imaju možda i neke probleme u ponašanju, kako se oni snalaze i kako funkcioniraju u školi, učenici sa poremećajem iz spektra autizma. I tu doista ove godine jedna specifičnost također, a to je da kao predavači dijelimo isto tako sa studentima znanja kako prepoznati učenike u školi, ali i kako nastavu vjeronauka približiti učenicima kroz individualizirane postupke, kroz prilagodbu sadržaja u nastavi vjeronauka. Ove godine je isto tako ta perspektiva osoba s invaliditetom jedna dodana vrijednost, gdje su onda pozvani predavači sami govorili o svom iskustvu obrazovanja i što žele isto tako poručiti mladoj generaciji. Zapravo bi bilo dobro takve kolegije i suradnju s vašom ustanovom uvesti i na sve druge nastavničke smjerove, onda bi ova inkluzija o kojoj smo na početku govorili puno bolje, možda i puno lakše funkcionirala u praksi. Evo, pri samom smo kraju današnjeg razgovora, sada kada pogledate na ovaj dio vaše karijere koji je iza vas, jer smo rekli da vas još dosta toga čeka, na što ste najviše ponosni? Prekrasno pitanje. Ja mogu doista reći da sam ponosna na svoju obitelj koja me kroz sve ove godine prati i podržava. Jer bez podrške obitelji, dakle supruga i moje dvoje odrasle djece, ovo bi bilo gotovo nemoguće. Ja nerijetko volim isto tako istaknuti da u mojoj obitelji moj suprug drži dva kuta kuće, a ja ona druga jako dva. Jako lijepo da se žene u ovoj emisiji tako pohvale. Da, to je jako važno. Da su moja djeca u brojnim aktivnostima isto tako participirala kroz izložbe koje smo organizirali, kroz neke druge aktivnosti mog djelovanja izvan matične kuće. Kroz jedno odrastanje sa mamom koja je evo tako posvećena svom pozivu biti edukacijski rehabilitator, biti sveučilišni nastavnik. Pa onda i ova nagrada koju sam ja dobila protkana je doista i njihovim sudjelovanjem i njihovom podrškom. Tu su naravno i moji profesori, koji su bili ključni upravo u ovoj mojoj ideji i tom mom promišljenju da ostanem u fakultetu. Mene je prepoznala moja profesorica, poštovana profesorica Levandovski. Ja sam se zaljubila u metodike rada upravo kao student i to zahvaljujem i svom profesoru, profesoru Viciću, a zahvaljujem i ostalim profesorima koji su mene isto tako nekako formirali u jednog stručnjaka posvećenog doista populaciji. Populaciji koju čine djeca sa različitim spektrom doista teškoća, ali onome što je jedna dodana vrijednost tim prilagodbama, strategijama poučavanja, kako svaki zadatak u školi učiniti učenicima laganim, da utkaju sebe u pojedini zadatak i onda više nema problema. To postaje doista, evo, bogatstvo poučavanja. To je dio aktivnosti koji je usmjeren na edukacije brojnih učitelja, koje smo organizirali kroz projekte edukacije učitelja za prihvaćanje djece sa posebnim odgojno-obrazovnim potrebama. Kontekst projekata koji su realizirani u suradnji sa roditeljima, učiteljima i učenicima samim, dakle to je taj ekološki kontekst i to je možda ta vrijednost koja je uz moje suradnike iz prakse,
s kojima sam kreirala brojne programe, dio koji je utkan i u ovu nagradu. Ja hvala na tome vam zahvaljujem lijepa. Svima. I vama hvala na gostovanju u ovoj emisiji. Želimo vam da ovaj kurikulum konačno dočekate, pa se nadamo još nekom razgovoru na HKR-u. Za danas, nažalost, toliko, moramo odjaviti emisiju. Hvala vam lijepa i puno uspjeha vam želim. Hvala, hvala na pozivu. Vama, dragi slušatelji, hvala na pozornosti. Današnju emisiju za vas su ostvarili novinarka Vesna Bihar, glazbeni urednik Slavko Nedić, tonska i videoprodukcija Mihael Varenica, uredila i vodila Katarina Varenica. Svako vam dobro i do slušanja. Novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.